Evo ljudi, pozdravljamo vas u novoj emisiji, novoj epizodi. Pozdrav svima. Zahvaljujem mami koja je ovo sve omogućila. I koja nas vjerno prati. Koja nas vjerno prati, mama ovoga. Da, i osim mame pozdravljamo sve u ovoj emisiji koja je... Da, i tata isto. Ova emisija koja je, ajmo reći, može biti malo vrtlarska, pa ćemo pričati malo o cvijeću, može biti malo utilitaristička, pa ćemo pričati o koristi, može biti malo tugaljiva, pa ćemo pričati o tuzi, o slobodi, o svemu zapravo onome što smo pročitali u Marcelu, u knjigama od Marcela Vana, onome što je on pričao i razgovarao s Isusom. Pa evo, bok Ante. Ola. Bok Tonka. Bok. Spremna? Nisam. Jer čovjek je zapravo spreman, to je pitanje. Šta to znači biti spreman? Šta to znači? Šta je spreman? Šta je to? E, ok, kad već postavljamo pitanje što je to, evo, prvo malo vrtlarski uvod. A ako budete čitali knjigu, ako ju niste čitali, primijetit ćete, barem kroz ovu emisiju, da Isus često puta Marcela Vana zove malim cvijetom, zove ga cvjetićem, cvijetom. I često puta sam se znao pitati zašto Bog zove Marcela Vana cvijetom. I to je vrlo interesantno, zašto ga ne zove, ne znam, ti si moj mali, ne znam... Moj mali traktor. Traktor, da. Moj mali, ne znam. Motokultivar. Nemam pojma. Zašto baš cvjetićem? I onda sam si tako razmišljao i ono što mi je palo zapravo na pamet je zato što, ne znam kako vi razmišljate, možemo posle podijeliti mišljenje, zato što cvjet miriše. Ima mirise. I često puta u povijesti crkve ili kad gledamo neke svece, znamo da se često puta i oni pojavljuju sa određenim mirisima. Naprimjer, Marija u mirisu ruže, Padre Pio miris ljubičica. Sjećam se da mi je jedna sestra od Marijinog pohođenja, što ih je osnovao Sveti Franjo Saleški, rekla da je njih Sveti Franjo zvao svojim malim ljubicama. I što to zapravo znači da nešto miriši? I onda sjećam se da sam pročitao kod Svetog Tome Akvinskog i to me zapravo ključ nekako. On kaže kad je ona grešnica pomazala Isusa skupocjenim mirisima, Nardom, da zapravo miris simbolizira krepost. I kad Isus Marcela Vana zove malim cvijetom ili kad Marija miriše na ruže ili Sveti Padre Pio na ljubice, zapravo govori se da su puni kreposti. Da šire oko sebe nekakve mirise koje su strašno, strašno ugodni. A Sveti Toma Akvinski kaže da nema vrijednije stvari od kreposti, od vrline, da je to ono nešto najbolje. S druge strane, miris je nešto što te i opija, opaja. I ne znam da li ste nekad vidjeli neki cvijet, ako ste se nekad divili nekom cvijetu, to je nešto što te zapravo opije nositi radost. I kad Isus kaže malo Marcelu, ti si moj mali cvijet, Isus je sretan. Isus je toliko opijen Marcelom Vanom, njegovim životom, time što Marcel Van njemu pokazuje ljubav, što mu se predaje neovisno o okolnostima, o svemu je zapravo sreća. I razmišljam o tome kad Isus njemu kaže mali cvijete, koliko je zapravo Isus sretan u onome što vidi u tom trenutku Marcelu. Toliko je sretan da bude ono, ko kad si, ono, ko da je pijan od ljubavi. Znači, to je tepanje. A mi tepamo nekom kog volimo, kog toliko beskrajno volimo da se jednostavno mu počneš tepati. Ono, ko kad mu ženi kaže, ne znam, ono,
Traktoru. Traktoru. Moj mali traktorčiću. Ti moj mali bunkerčiću. Tako da, ono, šta vi mislite? Jel ste vi razmišljali o tome, Cvjetiću, ili o krepostima, o toj ljubavi? Rekao si da miriše. Naj, onaj ekstrakt mirisa, ono, najintenzivniji miris iz bilo čega, tako iz svijeća, možemo dobiti koga zgnječimo. I ako se dobro sjećam, često u razgovoru između Isusa i Marcela, Isus, toga ćemo se i dotaknuti u pitanju su hoće, Isus na jedan način mu govori stalno da ga kuša, da ga na neki način razbija, znači da ga stiše, da ga gnječi, kako bi iz njega izvukao najbolje. Tako da eto, tu bi isto, ako trebam povezati cvijeće, miris i evo, to je to u neku figuru, znači kako nas Bog gnječi, odnosno da nas gura do krajnjih granica, kako bi iz nas izvukao najbolji miris, odnosno kako bi iz nas izvukao krepost. Da, misliš to, da, imaš. Nije mi palo, ali da, kad čitaš Marcela, on je bio toliko puta jako, da, zgnječen. I smijelo. Ba da. Znači, se ja zgnječim. Ima, nije baš sad povezano sa cvijećem, ali je povezano sa zgnječenošću. U jednom dijelu te knjige Isus pita Marcela vana, malo odlazimo s teme, ali jako ovo povezano s ovim, i on pita Isus Marcelu vanu, kaže: Vane, hoćeš biti moja igračka? I onda on kaže: hoću. I onda Isus njega pita: znaš šta dječaci rade sa svojim autićima? Kaže: oni ih potpuno demoliraju. I ako ćeš ti biti moja igračka, Marcele Vane, to znači da ću te ja demolirati. I onda sad zvuči šokantno, ali onda Isus njega pita: ali znaš zašto dječaci demoliraju svoje autiće? Zašto oni to žele, onoga, rastaviti, iščupati mu kotače, sjedala, razvaliti krovište? I kaže Isus njemu: zato što žele vidjeti što ima unutra. I tako ja, kaže, ja želim tebe demolirati da vidim što imaš unutra. Ili cvijet, ono, sad ću te zgnječiti da vidim koju ćeš esenciju dati. I onda mu Isus kaže: ali ako u tebi nađem to lijepo, ponovno ću te sastaviti. Ako ne nađem to lijepo, a nisi ni vrijedan da te sastavim. Tako da, ono, istovremeno je lijepo bit, na kraju tak ispadne i cvjetić i igračka, a s druge strane je i to baš, ono, žestoko. Intenzivno. Ja bih još komentirao samo, njega zove mali cvjetić, a njegovu prijateljicu malu Tereziju, njen nadimak je isto bio, odnosno danas je znamo kao mali cvijet, le petit fleur, ne znam, ne znam francuski. Vjerojatno. Petit ber. Keksić. Ako nekog vas, Isus, nazovemo mali keksiću. Ako neko zna francuski, nek nam se javi. Tako da je tu isto fora veza. Jer su bili su, on ju smatra prijateljicom. Sestrom, da. Pričao je s njom isto. Da, interesantno. Kaj evo, ti, Tonko, veliš? Evo, ovoga, nemam pametno ništa za reći, zjedam se. Ma evo, meni je palo na pamet ovo kako je cvijet isto lijep. Cvijet je lijep izvana, ali ovdje Isus njemu govori kao: moj mali cvijete, kako si lijep. Ili on njemu kaže: ali ne želim da tvoja ljepota se očituje na van. Upotrebit ću tvoj običan izgled kako bih te sakrio među svoje ruke. I onda mu je rekao da ne želi da se njegova ljepota očituje na vanjštini toliko, nego da ostane rezervirana za Isusa, koji uživa i pronalazi svoju radost u promatranju njega.
Znači, u tom nekom smislu ono, mogu razumjeti kako ga Isus zove mali cvijet. To se može misliti na ono, neki mali poljski cvijet koji je ono, ajmo reći, na vanje onak možda običan, nije nešto ono, kako bi rekao, raskošan i to, ali u sebi očito sadrži nešto što je lijepo i bitno. Onda sva ta nutrina zapravo je gospodinu vrijedna. Znači, on to želi da ostane skriveno i na taj način zapravo da on može tu ljepotu sam ljubiti i davati ljubav svom cvijetu koji njega ljubi, znači Marcelu. Ovoga... Da, to je, to je tako. Predobro! Ako dođete na ovaj Flora Art, no, nećete tamo naći mali cvjetić Marcela, ali ovo što ne, je sad... Ako se slažete s ovim Tonkinim, lajkajte, šerajte, kupite knjigu. Znači, u smislu, da, ovo je poanta priče, oprostite, poanta priče je da je rekao, znači, što si ljepši, to ćeš više biti obasut mojim milovanjima. I tu je Isus ljepotu nije gledao na toj vanštini, nego je gledao ljepotu u njegovoj nutrini. I on njega zove mali cvijete, ne zato što je on izvana lijep ili ne znam se ukrašava, ne znam kakvim stvarima, nego ima kreposti. Zato je on njemu lijep, zato je on njemu mali cvijet, zato je on njemu cvijet. Evo, ta ljepota isto bitna duša koja je ono u suštini ovo što si ti rekao za kreposti, što je ovoga... Su najdragocijeniji miris, da. Meni je interesantno sad kad je Tonka čitala, kad Isus kaže, ja sam te sakrio u svoje ruke. Znači, tu možemo otkriti još jednu dimenziju kako je zapravo cvijet nešto tako nježno. I zapravo kad pogledate, svaki cvjetić je nježan. I ako ti ne postupaš nježno sa cvjetićima na neki određen način, oni počnu gubiti svoje latice, slomiš mu petiljku, trgneš mu list. Znači, Bog nam zapravo ovdje želi reći da on je prema svakome nježan. I vidi ono nešto što kod svakog čovjeka, kad mu prilazi, pripazi na to. Kako kaže u Izaji, on ne lomi napuklu trsku ili neće slomiti neki cvjetić, neće mu otkinuti neku laticu, list, neće ga presaditi na krivo mjesto. Tako da su sve to nekakve prelijepe asocijacije koje nam mogu reći, eto, da Marcelan ko mali cvjet raste tamo gdje ga je Bog stavio, u njegove ruke, u njegovom srcu, rađa krepostima, rađa ljubavlju, a Bog se tome raduje i Bog je sretan. I ono što kaže još u toj cijeloj knjizi na puno mjesta, kaže, ali svako ko bude slušao ove riječi može biti mali cvjetić. Znači, i ja, i Tonka, i Ante možemo biti ovoga lijepi, lijepi cvjetići. I to je ono najljepše, najljepše kod Boga. Ali evo, cvjetići prolaze često puta i razdoblje kad nema kiše, neku suhoću. I šta je bitno u toj suhoći? Pa bitno je da cvjetić ima dobar korijen, da se negdje ukorijenio. Šta je to dobar korijen kad si u suhoći? Šta je to? Šta bi to bilo? Šta misliš ti? Pa da, tu baš Marcel i Isus imaju razgovor o tome. I ono što Marcela muči je konkretno upravo ti periodi tuge, odsutnosti Božje, straha. I konkretno što se tiče samo korijena, za Isusa je to i kroz povijest crkve, tako i kod Marcela, vjernost. Znači, postojanost, konstantnost neka u stvarima. Jer to je ono što u tim olujama, u tim teškim situacijama te dalje usidrava u vjeru. Znači, usidrava te u Boga. Znači, ako je teško, to je ona stijena o kojoj se priča u Evanđelju. Znači, kada dođe oluje, ako je tvoj život, tvoj um, tvoje srce utemeljeno na stijeni, onda
kogo teško bilo, nije toliko strašno. I evo, to je korijen. Znači, vjernost Bogu i u najtežim trenucima. Ja bih rekao. A šta biste vi rekli? Šta ti, Tonka, kažeš? Šta pa evo, vi kažeš, Tonka? Da. ovoga, ma, evo, tu je Isus zanimljivo pričao sa Marcelom i rekao mu je, u nekoj valjda je Marcel bio suhoći i tuzi, i rekao mu je da vidi da je tužan i kaže, znaš li zašto, koji je razlog ovoj tuzi? I kaže njemu Isus, ništa drugo nego li ljubav koja te prožima. I ovoga, to mi je bilo jako lijepo. Malo je zanimljivo i šokantno što Isus nakon toga govori da je on sretan zbog toga i da je zbog te radosti što je Marcel tužan malo zaboravio na tugu Marcelovu i malo mu je oduljio još više tu tugu, ajmo reći. I to je baš zanimljivo. Zašto bi Isus bio radostan što je Marcel u suhoći tužan, a upravo to što je i sam Isus rekao, zato što je to znak ljubavi i to je znak Marcelove ljubavi prema Bogu, zato što je čezne za njim i želi opet osjetiti njegovu blizinu. Iako Marcel zna da je Isus prisutan, on je jednostavno tužan jer ne osjeća to sada. I to je meni tako predivno kako ovoga, onda mu je rekao da dalje Isus, da je zapravo to nešto što on čini sa dušama koje on ljubi i koje njega ljube iskrenim srcem. Kaže, pokušaj razumjeti i pozdraviti ovu tugu s veseljem. Pričekaj me još malo pa ću ti se vratiti. Ovo je meni jako bitno i mislim da može svima nama biti u smislu da je sama suhoća, naravno to svi znamo, ne znači da je Bog odsutan, ali još više to znači da ljubiš Boga ako si tužan u toj suhoći, znači da si, da čezniš za njim, da ga ljubiš i da si dalje tu i da ideš. Bitno je, evo što je Jante rekao, kad je takva situacija, jednostavno ići, biti vjeran Bogu, voljeti ga, raditi ono što si do danas radio. Ne da ti se peglat, peglaj. Ne da ti se kuhat, kuhaj iz ljubavi. Nemaš neki veliki osjećaj za molitvu, odi molit, sjedi tamo, budi s Isusom. Ne znam šta bi rekao, sjedi, šuti, ali ćeš primiti sve milosti kao da si sad imao nekakve velike, ne znam, osjećajne molitve ili utjehe. I to je jako lijepo. Evo, mene to baš ganulo što je Isus rekao. Pa je, gledaj, to što Isus kaže, to je tak zapravo jednostavno. Znači, nekakvim modernim rječnikom. To sad ko da ja odem na put, pošaljem poruku svojoj ženi, šta radiš, a ona meni kaže, baš mi je super što te nema, onda je to bolno za mene. Ali ako ona meni napiše, tužna sam na neki način što si odsutan, jedva čekam da se vratiš, onda to u tebi proizvodi zapravo jednu vrstu radosti. O tome zapravo Isus priča. On kaže Marcelovanu, to što mene nemaš sada na osjetilnoj razini, ili sam se negdje sakrio, a ti zbog toga si žalostan, to je znak da me voliš. I tako bi zapravo trebalo biti kod svih ljudi. I kad Boga nema, ako nisi žalostan što ga ne doživljavaš, ne znam da li ste kad to doživjeli, ja sam znao to doživjeti x put. Recimo, znao bi se vraćati nekad sa svete mise, bio sam tužan jer nisam ništa doživio. I to mi je stvaralo bol, jer sam očekivao tamo taj neki ljubavni susret, ali je bilo prazno, ali to ne znači da Boga nema. Mislim da tamo u onom drugom dijelu koje smo se dogovorili da pročitamo, da malo povežemo, on tamo njemu i kaže, nije bitno na pričesti osjećaj ni veselja, a ni odsutnosti. I onda on njemu kaže, ovo što si ti rekao da je vjernost, ali ima još jedna stvar koja nas drži čvrsto. Znaš koja je to stvar? Pouzdanje. I kaže on, pouzdaj se u mene. Ja sam čuo 100 puta tu riječ, pouzdaj se u Boga. I kad bi me neko pitao šta to znači, ne znaš.
I onda sam si dao truda i išao sam proučiti šta znači riječ pouzdanje. Zanimalo me kako bi ono hrvatski rječnik na hrvatskom objasnio pouzdanje. Evo, dragi gledatelji, pitajte se prije nek vam dam odgovor što zapravo na hrvatskom znači pouzdati se. Jel znate šta je to? Meni je to otkrilo šta zapravo znači pouzdanje. Sad pauza za razmišljanje? Da. Stop! Pobjednik je Ivo. Evo, Ivo se javlja iz knjigu. Ivo iz Kumrovca. Ovoga. Znate šta piše za pouzdanje? Kaže ovako. Pouzdanje je sigurnost koju zadobivaš poznavajući osobine druge osobe. Znači, meni je to osobno otvorilo oči. Znači, pouzdanje je sigurnost u nekog jer poznaješ njegove kvalitete. Ako ne poznaš Boga, ne družiš se s njime, ne upoznaješ njegove osobine, ne možeš imati pouzdanje. Drugim riječima, ako ja znam da je Bog vjeran i ako ga ne osjećam, poznajem jednu njegovu kvalitetu i uzdam se u nju. Ako znam da je Bog milosrdan kad padnem u neku provaliju grijeha, to pouzdanje u tu kvalitetu da je on milosrdan će mi pomoći da izađem. Neće mi pomoći trnci. Ni neko super naravno iskustvo, nego pouzdanje u što? U jednu kvalitetu. I kaže, to je sigurnost u nečiju kvalitetu. Recimo, to mi je nešto meni osobno baš bilo otkriće. Ne znam, ja nisam nikad tako pouzdanje. Nisam nikad zapravo znao što znači riječ pouzdati se, dok nisam išao eto proučiti što to znači u hrvatskom jeziku ta riječ. I šokiralo me. Ne da skužiš, aha, ako znam da je to njegova osobina kvaliteta, da će on tako i djelovati. Bez obzira imao trnce ili ne imao. Bio u suhoći ili u nekakvoj utjesi. Jesi ti to tako doživljavalo? Pa jesam, meni je ta riječ uvijek isto malo bila onak, ono, ajmo reći, nedorečiva, ali onak odavala uvijek ono nešto što je neovisno o vanjskim i unutarnjim okolnostima. Znači, postoji nešto što me uvijek može držati, na primjer, uz Boga. A šta je to? I onda, to je zapravo pouzdanje. Ali onda mi je bilo zanimljivo što si rekao kao kako se to stječe. Pa nećeš stječi tako da ćeš imati neko iznaredno milosno iskustvo i sad ćeš ti svaki put, nego stječe se upravo to, ono, radom i molitvom i zajedništvom s Bogom, ono, trudom da budeš s njim. Da, da, upoznavanjem. Upoznavanjem. Da bimo spoznaju normalno. Kvalitete, moraš ga upoznati u smislu, jer u tom trenutku te samo to drži, ta spoznaja da je Bog takav i da djeluje na takav način. Iako to ne osjetim, to znam. To mi je bilo zanimljivo što si rekao, kao kad padnem u provaliju grijeha, na primjer, sad neko ko je možda i vjeran Bogu, pa padne u neku provaliju, teško da će se izvući, teško da će se odlučiti, na primjer, konkretno, idem odmah na ispovjed sutra, ne želim, ono, teško da će se to napraviti odmah ili žurno, ako nema, ako ne zna da je Bog milosrdan i da ga čeka i da da ide napred s njim. Da, ako ne znaš za tu kvalitetu, onda se mučiš. Duže. Onda se kolebaš, onda se pitaš je li mi oprošteno ili mi nije oprošteno. I ok, to je sve dio nekakvog puta. Ali jednom trenutku kad spoznaš da je milosrdan, onda čak i kad nemaš tih osjećajnih efekata koje sami po sebi nisu ni dobri ni loši, ali znaš da je on takav i stvar funkcionira i onda se u to uzdaš. I to mi je onako nešto fenomenalno, jedno onako posebno nekako otkriće. Ako znaš da je Bog ljubav, ako znaš da Bog ozdravlja,
recimo koliko ljudi ozdravi samo na temelju pouzdanja jer znaju da Bog voli bolest. Ništa ne osjećaju. Mm. Ali dogodi se čudo i onda to su tako nekakve stvarno ono fenomenalne stvari u koje Bog tu otkriva po Marsilu. Kaže, nije bitno suhoća, utjeha, nego pouzdanje. Da znaš kakav sam ja. Ili kak je, kaže, sigurnost. A šta je sigurnost? Sigurnost je suprotno prevari. Znači, siguran si u nekog, što zapravo znači da znaš da te taj neće prevariti. Mm. I mislim da sam to pročitao jednom kod Patra Ivančića. Kaže, Bog ne ispunjava vaše želje, nego svoja obećanja. Mm. I to je nešto što znaš da će se sigurno dogoditi. Mm. Znači, i ljudi koji imaju pouzdanje, zapravo na klaički rečeno, jednostavno znaju da i Bog neće prevariti. Mm. I onda uspiješ sve zapravo izdržati. I sve onda nekako lijepo teče i ide u tom nekakvom smjeru. Tako da, evo, Ivo, bio si blizu. Dobit ćeš čokoladu. Dobit ćeš. Dobit ćeš naš žiro da uplatiš. Za pokoru. Za pokoru. Tako da, ono, lijepe su to stvari i teške, ali ono, ali je teško imati pouzdanje kad zapravo ono skužiš da nisi siguran, ne poznaš, zapravo ne znam kako bi se izrazio. Mi nemamo tu još, barem ja mogu za sebe reći, nekim dijelovima života, nemaš tu sigurnost da je Bog baš nepromjenljiv u tom nekom smislu. Da. Znaš, mi ono, ovo mi je oprostio, ovo je toliko strašno da mi neće oprostiti. Nemaš tu, ne, on uvijek oprašta. I tu nastaju onda lomovi i naš ono... Sam, puno mi stvari, ne znam koliko imamo vremena, puno mi stvari pada. Na primjer, što si rekao o nekoj nepromjenjivosti Bože. Na primjer, to znam da sam, ja mislim, sve dok tome, mislim, vidio. Mi danas kao ljudi često imamo percepciju kao da smo mi jako stalni i konkretni, a duhovni svijet promatramo neki taj agnostički način, odnosno to nešto lepršavo, ne zna se, fluidno, promjenjivo. A zapravo to govori da je obrnuto. Znači da je duhovni svijet, Boži svijet, svijeta anđela, x puta stabilni od nas. I kako to vidimo? Vidimo po tome što, znači, atributi koji imaju Bog i anđeli, oni uvijek ostaju takvi. Dok mi smo oni koji se konstantno mijenjaju, kako fizički, tako i duhovno i psihički. Znači, jedan dan si ovakav, jedan dan si ovakav, jedan dan si debel, drugi dan si mršav, jedan dan si sretan, drugi dan si nesretan. Tako jedan dan si ružan i drugi si ružan. Jedan si ružan i drugi si ružan. I svaki dan. Ali si Bogu lijep. Ali si Bogu lijep, da, cvijet. Uvijek. Tako da zapravo naš cijeli život je, to ću vam u tom pismu negdje, cijeli život je naš ono sjeta, mjena, to... A Bog je uvijek zapravo konstantan i stalan. I kad gledaš iz te perspektive, jednostavno zapravo, ko je kreposan čovjek, ko je svet čovjek, onaj koji je konstantan u svojoj svetosti, konstantan u svojoj kreposti. A do toga je težak put, ali evo, s Božom pomoću, odnosno od onog koji je nepromjenjiv, to je ono isto, sad otvaram nove po teme, ali ono, ja jesam je... Ja mislim da je Katarini Sijenskoj, Bog rekao kao, ja jesam, a ti nisi. Da. Ti si konstantna mjena, dok ja sam ona točka oko koje se sve vrti, bez koje bi se sve urušilo. I to je, to ma dosta toga polazi, zapravo da je Bog baš to, ono, dosta to nekoj teologiji gradi oko toga. Znači, znači Bog je točka oko koje se apsolutno sve vrti i to je ta iskonska sigurnost u kojoj mi možemo imati ovaj povjerenje. To je tako teško prvo zasvatiti, ali moguće. Da, ja jesam, ti nisi. Ali to je istina zapravo kad pogledaš ne samo na nekakoj ovoga ontološkoj razini, čak i kad gledaš na nekakvim drugim razinama, jer sve dokle dok nas neko ne voli, mi možemo na neki način reći da ni ne postojimo. Mm.
I kad Bog kaže Katarini ja jesam, ti nisi, zapravo ne želi reći da te ja ne volim, da nisi u mojoj milosti, da nisi ona za koju sam darovao svog sina, ne bi ti ni ovdje sad stajala preda mnom i ne bi ni ti razgovarala sam. Jer ja mislim da on njoj to otkrio, koliko se sjećam u knjizi, kad je ona razgovarala s njim. Ona se čudila kako on, koji je Bog, razgovara s nekim koji je zapravo čovjek. I koliko gotovo nakon na prvu izgleda nekako ponižavajuće, zapravo je jako, jako iscjeljujuće, oslobađajuće. I kad pogledaš cijeli svoj život da nema Boga, ne bi postojao. Znači, bez Boga si zapravo ono, pa nisi. Doslovno nisi. Ne možeš biti ono što je Bog na neki način isplanirao iz tebe. Gledaj sad, na primjer, ti si mama. Ali da Bog nekom trenutku nije ušao u tvoj život, nije neke stvari ti darovao, iscijelio, ne bi bila dobra. Možda bi rodila, ali bi pitanje da li bi bila mama. Znaš, roditi i biti mama, imati sposobnost biti nisu najbolje. Sinonimi, znaš. To su baš ono, potresne stvari. Da, što sve nije filozofija, nego je vidljivo u konkretnom svijetu u kojem živimo. Ovo što se rekao, na primjer, imaš puno roditelja, ali imaš jako malo tata. Majki i otaca. Znači, to bez Boga koji ti daje to nešto, ne možeš, ne? Kao ono, on ti kaže, ja sam otac, ti nisi, ali ako budeš u meni, bit ćeš dobar otac. Rađat ćeš mnogu djecu duhovnu i fizičku. Tako da, evo, stvarno se može do ovog Marcela jako puno i naučiti. I sve, evo, ne znam, mali cjetić u Tonka. Sve okej. Nešto za kraj. Nešto za kraj. Neki zaključak. Pa evo, ja bih samo rekla da je poanta priče da budemo jednostavni kao Marcel, da budemo iskreni kao on, jer evo, završit ću sa Isusom koji kaže samo djetinje riječi koje izlaze iz ljubećeg srca posjeduju dar privući mu je uho. Znači, Isus voli kad smo oni onakvi kakvi jesmo i iskreni. Onda on dolazi i čini čudesa u našim životima. Evo, ali baš onak prirodno. Radi ih zato što je on Bog, a samo traži od nas da radimo ono što mi možemo. A to je samo da budemo to što jesmo u tom trenutku i kažemo mu, evo, ja sam sad takav, ovakav, dobar, loš, kako si ti, ništa posebno, dobro, a onda dolazi čudesan Bog. Da, evo. Ante, veliki cjetiću. Potvrđujem. pa to je to u smislu, evo, Marcela možemo naučiti, znači, svako ima potencijal biti cvijet, ali na tom putu treba biti spreman, biti stisnut, zgažen. Bog nas nikad ne ostavlja, da pače da nas, da nas ostavi, nas ne bi bilo, nego smo uvijek tu čak kad je najteže, kroz neke stvari moramo proći. I evo, kupite knjigu i evo, molite se Marcelu. Evo, za kraj možemo zatvoriti. Stari cvjetić. Da, stari cvjetić. Bućmasti cvjetiću. Ovoga. Kje sam sad tjerač? Da. Evo, za kraj možemo se pomoliti. Jednu kratku molitvu. Evo, Gospodine, molimo te po Zagoru Marcela Vana da svi oni koji gledaju i slušaju ovu emisiju otkriju Božju ljubav. Otkriju smisao svog postojanja. Da mogu biti maleni cvjetovi, prepuni kreposti, koji mogu širiti Božju ljubav u svojoj obitelji, na poslu, u tramvaju, na nekom igralištu, nekom parku ili nekom klubu. I ti, Gospodine, trebaš takve cvjetiće, da se tvoja ljubav širi,
I molimo te, Gospodine, za sve one koji su tužni, nesretni, da sada budu blagoslovljeni i da se po Zagoru Marsa Lavana na njih izlije radost. I neka svaka tuga bude odnešena, da se srca ispune radošću, da ovaj život bude lijep, da bude blagoslovljen, da se mogu prepoznavati dobre stvari u sebi i oko sebe. Hvala ti, Marsa Lavane, za sve ove milosti koje sada udjeljuješ ljudima po svom zagovoru. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bješe na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pozdrav svim malim cvjetovima.